automobilima. Današnja djeca kada idu u školu i kada uče o automobilima, o povijesti automobila i o svemu onome što se događalo na ovim prostorima, imaju tu sreću da mogu doći u muzej Ferdinand Budicki. Konačno, stvarno moram reći konačno, i evo još nije ni prava godišnjica, mi smo ponovno ovdje kao što smo rekli na početku i trebamo biti ovdje, trebamo biti češće, i to s našom djecom. I to zahvaljujući jednom entuzijastu, čovjeku koji je svoj život posvetio proučavajući stare fotografije, stare snimke i stare automobile koje su se našli na ovim našim prostorima od prvog modela, zato ovaj muzej nosi ime Ferdinand Budicki, ali možda će negdje u nekim budućim godinama, za neke buduće naraštaje, ovaj muzej se zvati Valentino Valjak. Jer je to čovjek koji je zaslužio posebno priznanje za doprinos automobilskoj i tehničkoj kulturi. Svi mi više ili manje volimo automobile. Neki od nas jako vole svoj auto, neki vole auto općenito, neki pojedinu marku, a neki toliko vole auto da svakog pokraj sebe zainteresiraju za to vozilo koje se proizvodi više od 100 godina, za proizvod koje je točno toliko koliko se proizvodi predmet želja, dio snova. O njemu se snimaju filmovi, pišu knjige. Valentino Valjak, pisac knjige o povijesti automobila u Hrvatskoj, osoba je koja posebno voli automobile. Toliko da je uz pomoć prijatelja, entuzijasta, stvorio projekt koji postaje dio hrvatske kulture, hrvatske povijesti. Muzej automobila Ferdinand Budicki. U izboru auta godine jako volim dati nagradu osobi. Definitivno, i to se zato zove posebno priznanje, jer sve su ovo automobile godine po određenim kategorijama, ali osoba ima jedno posebno priznanje za nešto što je postignula u životu. Isto tako, automobili danas jesu, sutra nisu, doći će novi modeli, ali upravo ta osoba i njezin doprinos ostaje u povijesti i ime Valentina Valjka ostaće upisano u povijesti, isto kao što je upisano ime Ferdinanda Budickog. Točno, imamo posebno priznanje za promicanje automobilske i tehničke kulture. Valentino, svaka ti čast, čestitam. Reci, kako si se uopće odlučio na jedan ovako hrabar, a mnogi bi možda rekli i pomalo sulud potez osnovati muzej automobila u jednoj zemlji koja nema autoindustrije, u jednoj zemlji gdje su svi škrti na nekakvim donacijama za ovakve stvari, a onda kada dođemo ovdje i kada vidimo koliko je to veliko i koliko je jako, onda jednostavno moramo reći da očekujemo da jednog dana ovaj muzej nosi tvoje ime. Ah, bojim se da bi nam emisija bila prekratka, ali evo, ukratko, dugo sam na toj old-timer sceni, nismo imali knjigu, muzej, dokumentarni film o povijesti automobilizma i duga borba je trajala da se dobije ovaj prostor i čisto zahvaljujući ljubav i entuzijazmu, u samo 6 mjeseci 10 ljudi pokrenulo ovaj prostor i ne znam šta reći, lijepo nam ide, dolaze nam škole iz cijele Hrvatske, građani, i vjerujem da naše vrijeme tek dolazi. Premda smo participiramo na prošlosti, naše misli su usmjereni prema dalekoj budućnosti. Naravno, ovo nije samo tvoj projekt, ti imaš i tu suradnike koji su ti pomagali, koji su vjerni, koji uz tebe rade svaki dan i koji se bore i brinu zajedno s tobom. Muzej Ferdinand Budicki otvoren je za ljude da dođu, a bit će posebno otvoren za noć muzeja. Tako je, da, godina dana, samo 6 mjeseci radova na uređenju, već 6 mjeseci radimo, prošle godine za noć muzeja 10.000 ljudi, ove godine očekujemo i više. 10 ljudi radilo na uređenju prostora, ali još puno više svih ovih izlagača, preko 50 ljudi je uključeno u pokretanje muzeja. I ne znam šta reći, to je jednostavno sve toliko veliko i toliko se stvari dešavaju brzo da ja mislim da ćemo malo morati pričekati da sve sublimiramo ono što nam se dogodilo. Mi ćemo i dalje podržavati sve što radi Ferdinand Budicki na čelu sa Valentinom Valjkom, pratiti sve što se ovdje događa i naravno pozvati sve naše gledatelje da dođu i da budu dio ove automobilske povijesti i upravo ovom tvojem doprinosu za promicanje automobilske i tehničke kulture da i oni daju svoj dio. Hvala lijepo, ovo je moja prva nagrada, nadam se da ne i zadnja. Hvala ti.